Poštovani slušalci, želimo vam dobrodošlicu u poslijepodnevni program Radio Sani. U okviru naših emisija kojima predstavljamo poslaničke klubove koji participiraju u radu Općinskog vijeća Sanski most, naš današnji gost je predsjednik kluba vijećnika stranke za Bosnu i Hercegovinu u Općinskom vijeću Sanski most, gospodin Meho Talić, kome želimo dobrodošlicu u studiju Radio Sani. Hvala lijepo, ja također želim vama i vašim slušalcima dobar dan i dobro slušanje. Tema našeg razgovora bit će rad u općinskom vijeću, rad kluba poslanika stranke za Bosnu i Hercegovinu. Evo, uskoro se bliže i lokalni izbori u Bosni i Hercegovini. Tri i više godina rada općinskog vijeća Sanski most u sadašnjem sazivu je već iza nas. Gospodine Talaću, kako generalno vi ocjenjujete rad općinskog vijeća i kluba stranke za Bosnu i Hercegovinu u tom vremenskom periodu? Pa kao prvo, evo, ja bih želio da istaknem cijenjenim slušalcima da klub vijećnika stranke za Bosnu i Hercegovinu broji 4 vijećnika i da smo mi, naravno, u skladu s svojima mogućnostima dali smo puni doprinos sve u svemu za bolje građana Sanskog mosta i za bolje grada Sanskog mosta. Generalno gledajući, znači mi kao opozicija nismo mnogo mogli stvari uraditi onako kako smo to mi zamišljali, ali u suštini zasigurno da smo vlast tjerali na jedan odgovoran i, da kažem, savjestan rad i uvijek smo tu bili kao neka, evo da kažem, kontrola iznad njih. Puno se tu nema šta mnogo reći, pogotovo ako se zna da u općinskom vijeću jedna stranka ima većinu, znači tu se ne može kvalitetno raditi, ne može se kvalitetno donositi zaključci iz tih razloga. Iz toga mislim da je to jedan od velikih promašaja, malo koje se političkoj stranci radilo, da bi jedna stranka, ma kako se ona zvala, da bi imala većinu u jednom zakonodavnom tijelu, jer mislim da ne mogu se tu donositi kvalitetne odluke. Rekli ste da je stranka za Bosnu i Hercegovinu pokušavala da bude korektivni faktor. Kako izgleda priprema kluba stranke za Bosnu i Hercegovinu za, recimo, jednu sjednicu općinskog vijeća? Na koji način se analiziraju pristigli materijali i ono o čemu će se raspravljati na općinskom vijeću? Moram prije toga istaći da su, znači, služba općinskog vijeća da nam blagovremeno dostavljaju sve materijale, tako da meni kao predsjednik kluba vijećnika ostaje da sazovem vijećnike i naravno ostale članovi savjeta stranke za Bosnu i Hercegovinu i da o svim tim materijalima zajedno raspravljamo. Znači, sve ono tamo što iznosimo, iznosimo na bazi toga što smo se ranije na klubu dogovorili. Moram reći da su naši klubovi poprilično posjećeni, znači nije to samo rad vijećnika, nego i ostali članova savjeta stranke za Bosnu i Hercegovinu, pogotovo ako se to radi o nekim oblastima, recimo ako su zahtjevni, tražimo ljude koji su se razumiju u tu stvar da nam to bolje pojasni, tako da bi naše diskusije bile kvalitetnije na samoj sjednici opštinskog vijeća. Vaša politička partija ima predstavnika u federalnom parlamentu, također ima predstavnike u kantonalnoj skupštini. Na koji način se odvija korespondencija, se radi među tih predstavnika na različitim nivoima vlasti i koordinacija kada su pitanje određene odluke koje stranka za Bosnu i Hercegovinu smatra da su važne za građane općine Sanski most? Pa kada su u pitanju predstavnici na višim nivoima vlasti, moram reći da mi dobro surađujemo, evo to sam zaboravio napomenuti, da i na same klubove mi pozivamo, znači i gospodina Alagića kao federalnog poslanika i Sulejmana Kasića kantonalnog, da nam oni sa svojim iskustvom pomognu u radu ovoga. Nažalost, ima jedna stvar druga koju ja mislim da vlasti ili vladajuća struktura ne koriste puno tu činjenicu da mi imamo ipak Sanski most, da ima federalnog poslanika i kantonalnog i da bi na taj način
tražili više interesa za građane Slavonskog Mosta kroz poslanike, bez obzira što se rade oni, što se u ovom slučaju radi o poslanicima stranke za Bosnu i Hercegovinu, ali zasigurno da oni predstavljaju sve građane Slavonskog Mosta. Kako ocjenjujete se radnje između političkih klubova koji sada participiraju u radu općinskog vijeća Slavonski Most? Postoji li to usaglašavanje određenih stavova kada su pitanje neka pitanja od vitalnog interesa za općinu Slavonski Most, i uopće kako ocjenjujete demokratičnost rada u sadašnjem općinskom vijeću, odnosno čini se da ipak se prolazi u ozračju neke jedne tolerancije, obzirom da znamo kako u nekim drugim sredinama izgleda rade vijeća, da se svašta dešava, to ipak kada je pitanje općina Slavonski Most nije slučaj, nekako sve prolazi u granicama neke tolerancije, dakle možda uvažavanje stavova jednih drugih. Pa, s obzirom da sam ja već drugi mandat u opštinskom vijeću i znači evo malo više poznajem nego ove kolege koji su po jedan mandat, i mogu reći da je zasigurno kvalitet popravljen i da su, evo kao što ste rekli, u nekim drugim općinama da je to poprilično dobra situacija i da su ti odnosi ovako neslužbeno poprilično dobri, neslužbeno, što znači da mi kao klubovi nemamo neke saradnje ni sa jednom političkom partijom, ali se to na kraju prilikom samog glasanja zna ko kako radi i ko je, da kažem, kome naklonjen. Ne može se tu mnogo pričati o demokratiji, jer malo prije sam istakao da jedna politička opcija ima većinu i tu demokratije puno nema. Evo, ja ću vam navesti samo jedan primjer kada je u pitanju rad vijeća, da sam, ne znam ni sam koliko, već 15 puta podnosio vijećničku inicijativu da bi se sjednice emitirale ili drugi dan emitirale putem radio Sani. Jer mi u Stranci za Bosnu i Hercegovinu smatramo da građani moraju biti obavješteni, odnosno moraju znati šta mi tamo radimo, s čim se bavimo i o čemu raspravljamo. Kraju krajeva nas su građani birali. Nažalost, evo, to je odgovor na tu demokratiju da nismo mogli, i evo moram tu istaći da je bilo i od raznih drugih udruženja, isto su išli zahtjevi i vladajuća većina nije imala sluha za to, jer oni smatraju da s tim ništa ne dobivam, iako znam da nisu pravi. Dobro. Kako ocjenjujete saradnju sa izvršnom vlašću i sa službama koje pripremio materijale za općinska vijeća? Da li smatrate da su ti materijali kvalitetno pripremljeni i da li ste zadovoljni saradnjom općinskog vijeća i izvršne vlasti koja treba da provodi odluke koje donosi vijeće? Pa, malo prije sam istakao da služba opštinskog vijeća, znači sekretar sa svojim pomoćnicima, poprilično dobro to radi. Evo, ne znam kad se desilo da je bilo nekih velikih zamjerki na zapisnik sa sjednica opštinskog vijeća, što znači da služba radi svoj dio. Materijali su poprilično kvalitetni i na vrijeme dostavljeni, naravno kada se tiče službe opštinskog vijeća. No kada je u pitanju izvršna vlast, tu nisam zadovoljan. Nisam zadovoljan iz tih razloga što, evo, moram istaći da sam ja u ime kluba vijećnika u zadnje 3,5 godine, da sam uložio neki preko 80 vijećničkih pitanja. Znači, nisu to bili pitanja moji, niti kluba vijećnika stranke za Bosnu i Hercegovinu, nego to isključivo pitanje građana. To samo govori koliko su građani zainteresirani šta se dešava. Znači, nemamo neku dobru suradnju sa izvršnom vlasti zato što nam na postavljena pitanja ne dostavljaju blagovremeno odgovore na ona pitanja koja oni smatraju da ne trvaju, da bi bila možda i škakljiva, da kažem po navodnicima, oni i ne daju nikako odgovor. Naravno, sad evo, ne bih želio i vjerujem da nemamo toliko ni prostora da nabrajam sva ta pitanja koja su. Druga stvar koju također nisam zadovoljan, a to je kod donošenja budžeta. Mi smo
uvijek kritični i naravno da se kritika ne bi samo odnosila jel, kao glavno oruđe opozicije, mi smo u skladu zakona, znači svaki put obavezno ulažemo veliku hrpu amandmana. Nažalost, vlast ili vladajuća stranka nema razumijevanja za opoziciju i evo moram istaći da je samo jedan od recimo zadnji put od 12 uloženih amandmana, samo da je jedan amandman usvojen, što je naravno žalosno, jer smatram da je tu dosta stvari koje bi zasigurno bile dobre, ali evo, s obzirom da dolaze od opozicije, ne mogu proći. Koliko ste zadovoljni suradnjom sa aktualnim načelnikom općine Savski most? Jako teško pitanje. Ja mislim da sam kroz ove odgovore malo prije, da sam s tim i dotekao se i opštinskog načelnika. Moram reći da u samom početku, kada je gospodin Avdagić preuzeo dužnost opštinskog načelnika, da je to ličilo da bi mogli se neke stvari puno popraviti. No, kako vrijeme odmiče, ta suradnja i nije toliko dobra. Nije dobra iz razloga tih što ono što se dogovorimo često puta to nije ispoštovano. Zašto nije ispoštovano, to vjerojatno on vam može dati odgovor. Postoje, kažem, stvari koje su bolje, ali nažalost u stvarnosti to nije ništa, jer ništa se ne sprovodi. Znači ono što se dogovorimo ne sprovede se i sve u svemu ostajemo tamo gdje smo i bili i prije. Evo, bliže se lokalni izbori u Savskom mostu i u svim gradovima, svim općinama u Bosni i Hercegovini. Da li će se to odraziti možda na buduće sjednice općinskog vijeća? Da li postoji mogućnost da te sjednice budu možda malo žučnije i u nekom drugom tonu nego što su bile recimo u ranijem periodu? Šta mislite o tome? Pa, ja očekujem da, i što bi me naravno i radovalo, da u Savskom mostu ne bude ni jedna politička snaga toliko jaka da može da donosi samostalne odluke. Znači, bez obzira koje se političkoj opciji radi, mene to ne bi radovalo. Iz tih razloga, što već sam malo prije nabrojao, tako da ovaj put očekivam da zasigurno neće biti izrazitih u sportskom žargonu rečeno favorita, da bi mogli imati većinu. Ako se budu ove moje pretpostavke ostvarile, to znači da će doći i kvalitetnijeg rada vijeća, odnosno kvalitetnijih odluka. Da ćemo se moći i na bolji način dogovarati i da ćemo kraju krajeva imati više prostora za donošenje samih odluka.